način ovakvo udruživanje za počinjenje ovakvog kaznenog djela i to u kontekstu, u vremenu najveće energetske krize koja je pogodila ne samo Hrvatsku, Europu, nego i cijeli svijet. Mi smo danas razmotrili tri aspekta koja nam se čine izrazito važna da i javnost, a i svi koji su relevantni razumiju kakav će biti slijed aktivnosti u vezi ovoga slučaja. Ministar Filipović je nakon razgovora sa mnom u ponedjeljak održao sastanak sa dijelom članova uprave INA-e, uključujući i predsjednika uprave, zatražio od njih izvješće. Potom smo se sastali sa članovima Hrvatskog nadzornog odbora INA-e i predsjednik nadzornog odbora je sazvao danas sjednicu nadzornog odbora i tražio također objašnjenja od strane uprave INA-e. U međuvremenu, zbog toga smo i kasnili 20 minuta jer smo htjeli najprije da i vi kao javnost i mediji vidite priopćenje nadzornog odbora uprave INA-e nakon današnje sjednice. Naša ključna poruka je da su institucije Hrvatske države, dapače, institucije Hrvatske vlade, bile te koji su otkrile ovaj slučaj zlouporabe. Dakle, njega u svojoj biti nisu u startu otkrili niti policija, niti pravosudna tijela, naprotiv, otkrio ga je Ured za sprječavanje pranja novca koji djeluje kao samostalni odjel u okviru Ministarstva financija. Ta je poruka vrlo važna i vrlo bitna da se razumije kako je krenuo cijeli proces otkrivanja ovoga slučaja. U drugoj fazi, nakon detaljnog rada ovoga ureda, o čemu su i njegovi predstavnici govorili proteklih dana, uključili su se naravno i USKOK, i policija, i državno odvjetništvo i vidimo sada pravosudni slijed ovih aktivnosti. Mi želimo da se u pravnom procesu utvrdi odgovornost onih koji su ovo djelo počinili. Naravno, o tome će odlučiti sud. Što se tiče drugog aspekta, dakle, ovo je ovaj prvi kazneno-pravni aspekt kojim će se baviti sud, ali ponavljam, djelo je otkriveno zahvaljujući službama vlade, Ureda za sprječavanje pranja novca koji djeluje u okviru Ministarstva financija, a to govori da je naša politička privrženost borbi protiv korupcije i njenom suzbijanju izrazito snažna i jaka i da nema nikoga kogod on bio da će biti pošteđen bilo kakve odgovornosti ako se utvrdi da je počinio neko koruptivno djelo. To je prva politička poruka. Druga politička poruka se odnosi na upravljanje INA-om. Mi smo izrazito nezadovoljni da uprava INA-e nije vidjela da se ovo događa. Vi znate i sami da je Hrvatska drugi najveći suvlasnik u INA-i. Većinski vlasnik je MOL, 47%, Hrvatska ima 44%. Cijelu sagu o prvoj privatizaciji INA-e u vremenu SDP-ove vlade Ivice Račana, drugu u vremenu HDZ-ove vlade Ive Sanadera, znate jako dobro, pravne procese znate dobro, sporove znate dobro, pa i o načinu i metodologiji upravljanja. Ovaj slučaj pokazuje da je model upravljanja INA-om loš. Loš iz nekoliko razloga. Prvo, što ta lista ovlasti za dopuštena odobrenja ili taj čuveni lodo na određeni način izbjegava u pojedinim situacijama nadležnosti koji bi u nekom drugom trgovačkom društvu, bilo ono državno ili privatno, imali članovi uprave toga društva. Neovisno o tome, to ne oslobađa odgovornosti one koji su članovi uprave da im se u njihovoj hijerarhiji ispod dogodi ovakav slučaj. Razmjera u kojem četvrta razina upravljanja ima ovlast za potpisivanje ovakvih ugovora na ovaj način, štetnih za INA-u, štetnih za državu, čije političke posljedice gledamo proteklih nekoliko dana. Mi ćemo zbog toga zatražiti odgovornost svih članova uprave INA-e. I predsjednika uprave, i hrvatskih, i mađarskih članova uprave INA-e. I to bez ikakvih dilema. I tražit ćemo da u razgovorima sa drugim većinskim dioničarima, to je MOL, krenemo u razgovor o promjeni načina upravljanja INA-om. Ja ću podsjetiti još jednom. Mi smo prošle godine u razgovorima s mađarskom stranom ponudili ono što smo smatrali tada da je bila prava,
korektna tržišna valuacija MOL-ovog udjela u INA-i. I htjeli smo to otkupiti nazad. Oni tu ponudu nisu prihvatili. To sam rekao nekoliko puta, važno je da javnost to zna. Treći element koji je izrazito bitan, dakle, tražit ćemo odgovornost uprave INA-e i sukladno Zakonu o trgovačkim društvima, sukladno statutu, sukladno ugovoru između dioničara, poduzimati aktivnosti u sljedećim danima. Treći element oko kojem smo razgovarali danas je politički aspekt. Dakle, prvo, jasna, nedvojbena, čvrsta potpora svih članica i članova parlamentarne većine, potpora vladi, stabilnosti koalicije i daljnjim aktivnostima u pronalaženju rješenja za ključne izazove hrvatskoga društva u ovom trenutku, a to su izazovi energetske prehrambene krize, suzbijanja inflacije, pomoći građanima, pomoći gospodarstvu. To je ključna poruka. Većina je stabilna, vlada će nastaviti svoje aktivnosti normalno, fokusirat će se na ono što je njena temeljna zadaća, a to je da pomaže građanima u ovoj krizi, kao što smo učinili u niz kriza s kojima smo do sada bili suočeni kao vlada. Svaku od tih kriza smo prebrodili na način da smo očuvali radna mjesta, nikada nismo ugrozili egzistencije hrvatskih obitelji, a pomogli smo hrvatskom gospodarstvu. Bilo da je to bilo u vremenu kada se pred našim očima rušio Agrokor, bilo da je to u vremenu nevjerojatne pandemije, COVID krize, a sada ove velike energetske krize, koja je dijelom utjecala i na profite ovih aktera u ovom konkretnom slučaju, upravo u godini kada su enormno na tržištima porasle cijene plina. Stoga će koalicija podržavati aktivnosti vlade. Mi ćemo idućeg tjedna izaći sa paketom mjera koji će pomoći građanima, pomoći će javnim institucijama, vrtićima, školama, fakultetima, općinama, gradovima, županijama, nevladinim udrugama. Pomoći će mikro, malim i srednjim poduzetnicima i općenito hrvatskom gospodarstvu, kao što smo to činili i ranije. Ministri, svi nadležni i ovog trenutka rade na pripremi tih mjera. U svakom slučaju, u političkom smislu, ovo je jedna neugodna situacija, ali situacija u kojoj, ponavljam još jednom, od prvog signala da se događa nešto neobično, a taj signal je bio prije otprilike 5 mjeseci, niti u jednom trenutku institucije države nisu dopustile da se praktički jedna kuna koju su registrirali dovede u pitanje. Sve je bilo pod nadzorom, sve je bilo kontrolirano i već je danas sa računa jednog od osoba involviranih u ovaj slučaj uplaćeno u državni proračun oko 450 milijuna kuna. Prema tome, država čuva novac koji je u okviru ovih radnji trebao biti otuđen. I stoga još jednom ponavljam tezu od ponedjeljka. Nema zaštićenih, bez obzira da li je neko osobno član neke političke stranke. Postoji snažna borba protiv korupcije i postoje učinkoviti mehanizmi države koji su na ovom konkretnom primjeru izrazito dobro, brzo i sinergijski reagirali. I Ured za sprječavanje pranja novca, i Porezna uprava, i USKOK, i policija, i u konačnici Državno odvjetništvo. I to je ono što želim naglasiti kao najvažniju poruku nakon današnjeg sastanka, gdje smo, još jednom ponavljam, dobili vrlo jasnu, nedvosmislenu, čvrstu potporu svih koalicijskih partnera za ovakav slijed događaja koji sam malo prije naveo. Evo, izvolite. Hvala predsjednik vlade na ovom izlaganju. Biće vremena za sve. Ajmo redom, evo samo se predstavite, koristite mikrofon. Adrian Devrnja, RTL. Poštovanje, možete li premijeru konkretno objasniti što znači tražiti odgovornost? Da li idete na to da ćete jednostavno razriješiti onaj hrvatski dio na koji možete utjecati? Mi idemo na to da odgovarati treba cijela uprava u potpunosti. Dakle, ja ovdje ne mogu vidjeti distinkciju između odgovornosti hrvatskih i mađarskih članova uprave za ove propuste. Mislim da je ona jednaka. Dapače, rekao bih da je čak na predsjedniku uprave odgovornost još veća nego na ostalim članovima. I zato ćemo tražiti odgovornost svih, a poduzimati one korake koji su u okviru naših mogućnosti. Vi znate da sukladno međudioničarskom ugovoru, da bi se promijenio neki član uprave, trebate imati privolu i suglasnost drugog većinskog suvlasnika. Prema tome, ovo zahtjeva ozbiljne razgovore sa drugim suvlasnikom o metodologiji upravljanja INA. A
nakon tih razgovora očekujete da će se onda oni sami povući, odnosno da će tu biti tog, da tako kažemo, zelenog svjetla, da će vas poslušati? Moja politička poruka je jasna. Ova kompanija djeluje u Hrvatskoj. Ovakvu političku štetu kakvu mi trpimo zadnjih 5 dana zbog toga što je jedan krug osoba odlučio napraviti ovakva nezakonita djela, a da uprava za to nije znala, nećemo ostati bez odgovora. Ovo je stvar oko koje se odgovornost treba staviti u prvi plan. Ja sam siguran da ono što činimo, činimo odgovorno, ozbiljno i adekvatno. Naš odgovor na ovu situaciju mora biti primjeren. I samo da se nadovežem, dakle, izrazili ste nezadovoljstvo upravljanjem INE. Osjećate li i vi osobnu odgovornost, barem u kontekstu hrvatskog dijela upravljanja INOM? Pritom vas oporba proziva sve, kaže treba maknuti nadzorni odbor, upravu, ali onda i vlada već sutra sama sebe treba razriješiti, odnosno vratiti mandat da građanima. To vidim da rade ovi iz Kragujevca. Dakle, drug Grbin iz Kragujevca najedanput pametuje i napada HDZ da je HDZ nekakva banda, umjesto da on i druga oporba vrlo jasno kažu hrvatske institucije, hrvatska država i hrvatska vlada bore se protiv korupcije. Bez obzira o kojim osobama se radi i da li je netko od osoba uključenih u ovaj slučaj član jedne stranke, pa makar bio i član HDZ-a. Umjesto da čestitaju, oni nastoje politički profitirati jer su u petak navečer nakon zadnje ankete o potporama strankama bili na podu. Sad su dobili adrenalin. Skočili s poda i na jedan put treba rušiti vladu. E, neće tako ići. Ne bojim se nikoga. Ono za što se mi zalažemo 6 godina je kvalitetnija Hrvatska, pomoć hrvatskim građanima, pomoć hrvatskom gospodarstvu, prevladavanje svih kriza sa kojima smo suočeni. Ponovit ću. Mi se nalazimo u kontekstu kada smo imali rast BDP-a u drugom kvartalu od 7,7%. Veći rast nego što smo i sami predviđali. Veći nego što je predviđala bilo koja međunarodna financijska institucija. I taj rast će, siguran sam, biti jednako veliki u trećem kvartalu. Do čega onda dolazimo? Do toga da će nam rast u ovoj godini biti bolji nego što smo predviđali. Koji su financijski, fiskalni efekti toga? Veći prihodi i veći fiskalni kapacitet da takav gospodarski rast prevedemo u mjere potpore građanima, socijalno ugroženima, onima koji žive teško, onima koji se bore sa energetskom krizom. Bilo da je riječ o građanima, bilo da je riječ o gospodarstvu. I upravo stoga smo mi itekako odlučni i odvažni da nastavimo provoditi svoj program na dobrobit i građana i gospodarstva, unatoč krizama koje sada otprilike izgledaju kao Netflixove serije, svake godine neka nova i to jako velika. Ali ih sve prevladava. Barukčić, Marina, Al Jazeera. Možete li i hoćete li smijeniti članove nadzornog odbora? Možete li to bez MOL-a? U ovom trenutku ne. Iz nekoliko razloga. Dominantna odgovornost za ovakvu vrstu propusta leži na upravi. Ponajprije na onome ko je napravio ovako kazneno djelo, to ste vidjeli iz ovoga priopćenja nadzornog odbora, što uprava INE sada radi i što kani poduzeti, ali činjenica je da se to dogodilo u kompaniji. Nadzorni odbor je u drugom planu i nadzorni odbor ima neku drugu ulogu. U ovom trenutku ne. Znači, interna i eksterna revizija može proći i cijela ta kontrola sa istom postavom u nadzornom odboru? Pa to je sigurno. Pa ne radi se revizija rada nadzornog odbora, premda se i to može sagledati, radi se revizija poslovanja INE i izbjegavanja ovakvih situacija. Je. Nije normalno da u ovakvoj krizi ovo traje usred krize, a da baš niko to ne vidi. To nije normalno. Je li opcija razlaz sa MOL-om, podjela imovine, razlaz i izgradnja INE državne u cijelosti? Dobro, to su sad pitanja koja su pomalo naivna. Oni su INA jedna kompanija, ima svoje dioničar, ima svoj zakonski okvir. Da je taj razlaz tako jednostavan i lagan, davno bi se to napravilo. Pa nije to rastava braka. Kompanije su nešto drugo. Zato imaju suvlasničku strukturu. Petra Buljan, Dnevnik Nove TV. Prvo jedna informacija, prve odnosno dosadašnje informacije govorile su da su banke prijavile sumnjive transakcije kod jednog umirovljenika i to su onda tek poslale Uredu za sprječavanje novca. Je li to onda bilo tako ili je Ured za sprječavanje novca sam otkrio nešto? Tako, ali dakle, to sam objašnjavao u Sloveniji. Bili su neki vaši kolege.
Zakonski okvir koji je Vlada predlagala Sabor usvojio, koji se odnosi na sprječavanje pranja novca je takav da oni koji se bave transakcijama, a to su u najvećoj mjeri banke, nisu jedini, oni su najveći, kada uoče na računima svojih klijenata, bilo da je riječ o fizičkim ili o pravnim osobama, neke vrste transakcija koji djeluju neobičajeni. Kod njih, u njihovim službama, svaka banka ima nekakav odjel, neku svoju ustrojstvenu jedinicu koja se bavi sprječavanjem pranja novca. AML, oni to zovu, anti-money laundering. Postoje ljudi u bankama koji su fokusirani da tako nešto primijete. Ok, ali onda je to primijetila banka, a ne ured za sprječavanje. Njihova je zakonska obaveza, a zakone donosimo mi, to jest Vlada i Sabor, da djeluju i obavještavaju koga? Obavještavaju ured za sprječavanje novca u Ministarstvu financija, koji onda ne radi kao nekakav poštar i automatizmom kaže oho, nešto smo vidjeli i sad ćemo odmah to baciti DORH-u i USKOK-u, nek se oni bave s time i policija. Ne. Oni onda pristupaju svom poslu i temeljito analiziraju o čemu se radi. U redu, ali i dalje bez banke se onda ništa ne bi dogodilo. Pa bez transakcije se ne bi ništa dogodilo. Ali to nije isto kao bez banke se ništa ne bi dogodilo. Ali banke rade zato što imaju zakonsku obvezu, a zakonsku obvezu donosi Sabor na prijedlog Vlade. Ok, ali ne donosi ured za sprječavanje prava novca kojeg ste izvalili tu, kao rade. Da su oni bili ti koji su uočili se. Pa naravno da jesu. Što želite dokazati? Pa da je bez banke. Da li vi želite dokazati po ovome što vaša teza obrnuta bi bila, pa mogli su ovi iz AML-a u bankama spavati, šutiti i pustiti da se milioni talože na nečijim računima. Ok, ali mogla je porezna uprava primijetiti da netko gumila nekretnine koje apsolutno ne može primijetiti. To je druga faza. Pa pogledajte malo brojeva ovoga slučaja. Toliko je informacija vani da ja mislim da kada realno pogledate, brzina signaliziranja uredu, analiza ureda, rad drugih tijela, vrlo učinkovit i vrlo brz. I novac sačuvan. To je jako važna poruka građanima. Novac je u ovom slučaju sačuvan. Dobro, drugo pitanje. Mislite li da sada treba mijenjati način prodaje plina u Hrvatskoj? Jeste li ovih dana pitali HERA-u kako je moguće da su dali dozvolu za prodaju plina tvrtci koja je imala 20.000 kuna i jednog zaposlenog? Pa jesam, naravno da jesam. Imali smo sastanak sa predsjednikom HERA-e i još jednim članom. I naravno da smo se zanimali kako je to se dogodilo. Dogodilo se sukladno zakonu. Propisi su takvi da oni koji se žele baviti trgovanjem plina moraju ispuniti određene administrativne kriterije i kad se neko tek prijavljuje, registrira, dobija odobrenje, onaj ko to analizira, gleda da li su ispunjali formalni uvjeti, oni ne vide što se zbiva kasnije. To kasnije se zbiva, ako se zbiva nešto loše, da druge institucije koje postoje u svim državama pa i u našoj reagiraju upravo ovako kako su reagirali. Mislite li da treba taj pravilnik onda postrožiti, odnosno pravila po kojima se izdaju dozvole za prodaju plina? Možemo i o tome razmisliti, ali ono što je mene zanimalo je da li je tu bilo nekakvog pritiska, da li je bilo nekakvog lobiranja, da li je bilo bilo kakvog utjecaja na HERA-u da se baš to društvo registrira prema ovome što su oni rekli ne. Dakle, normalna, rutinska, rekao bih, uobičajena procedura sukladno propisima koji su važeći. Je li vama čudno da nekom u HERA-i nije zazvonio alarm kad je vidio nekog ima 20.000 kuna jednog zaposlenog? Prodavao bi plin. Plin nije baš čokolada, da se svi razumiju. Pa ne, ali oni će vam reći vrlo jednostavno. Trgovina plinom u ovom kontekstu, to je laptop posao jedne osobe koja zna što radi. To mi je cijeli point. Vi da biste bili trgovac plinom, ne morate imati firmu od 1000 ljudi. A oni su tu osobu plaćali 1200 kuna. Je li logično da osoba koju plaća... Ne vide to oni. To HERA ne vidi. Pa mislite da treba vidjeti nekoj osobi je došao taj zahtjev na stol? Mislim da se ovdje razotkrilo baš sve. Dobro, i treće pitanje, spomenuli ste sami otkup INA-e, razmišljate li ponovno krenuti u tom smjeru? Ok, odbili su jednu ponudu, hoće li biti druge? Pa ja sam rekao nekoliko puta, dakle, država, vlada, nastoji ostvariti svoje ciljeve temeljem mjerljivih parametara i podloga. Dakle, mi nismo kolekcionar umjetnina koji ima, ne znam, vreće novaca ili ne znam kakve iznose na računu i kažem evo ta slika ovdje, kažu da vrijedi 10, mi dajemo 100. To mi ne možemo napraviti kao vlada. Mi možemo dati ponudu koja se temelji na nekakvoj profesionalnoj, meritornoj evaluaciji. To smo napravili. Mislim da ovakva energetska kriza više nego jasno pokazuje da su sve odluke ranije koje su išle zatim
da uopće INA ide u proces privatizacije bile krive i loše. Ja sam to rekao puno puta. Mi u ovom trenutku imamo HEP koji je u 100% državnom vlasništvu i koji je velika poluga na temelju onoga što vlada smatra da treba provoditi, da preuzme na svoje leđa ovoj krizi i pomogne građanima i gospodarstvu. Mi to sa INOM, u ovakvim okolnostima suvlasništva, ne možemo na jednak način raditi. I tu je stvar jasna. Domagoj Novog Metenijan televizija, nekoliko pitanja. Za početak, samo da se kratko vratimo na upravu. Jeste li možda uputili jučer hrvatske članove nadzornog odbora da već danas traže ostavke hrvatskih barem članova uprave? Je li ovo danas javni poziv hrvatskim članovima uprave da podnesu ostavke? Jučerašnji sastanak sa članovima nadzornog odbora bio je vrlo jasan u pogledu onoga što želimo da se ispita na današnjem sastanku nadzornog odbora i u dijalogu sa upravom. Iz ovoga što ja vidim, tu ima jako puno pitanja koja nisu odgovorena. Je li ovo sada, ovog trenutka, poziv na ostavke? To sam ja, ne, nema ostavki tu. Vlada ima svoje mehanizme kako da predlaže i kako da opoziva pojedini članove uprave. Tu mi ne treba ničija ostavka. Tu mi ne očekujemo sada da neko podnosi ostavku. Mi smo ti koji će vući poteze. To sam vrlo jasno rekao. Ali sami ste rekli da je to procedura koja uključuje i MOL. Što ako MOL bude opstruirao, ako... To ćemo vidjeti sad, zato vam i govorim. Ovo nije situacija koja je 100% u našim rukama. Bojite li se da će MOL opstruirati vaš zahtjev? Ne, ničeg se ne bojim. Ja mislim da nije ni MOL ugodno ovo. Oni su većinski suvlasnik. Ne, nismo. Pa nismo, ja. Ovo se događa kod nas. Političku štetu koju trpimo, trpimo mi. Ali nisam uvjeren da je MOL u interesu da im se ovakva stvar događa, a na temelju metodologije odlučivanja koje je dominantno MOL u svojoj okviru INA. To je problem. Jeste li možda sada u situaciji da razmislite o nekim radikalnim potezima koji su bili u eteru, koji vam nisu se činili možda ozbiljnima prije 10 dana u slučaju da MOL ne bude surađivao, na primjer, s obzirom na krizu u INA, izvlaštenje recimo malih dioničara? Mi ćemo prije svega rješavati ovu krizu onim putem koji je zakonit i koji dugoročno drži. Mislim da smo imali previše već pravnih sporova oko INA, od kojih su neki završavali loše za Hrvatsku. Ne nekom odgovornošću naše vlade, nego različitim odlukama pravosudnih tijela ili pak međunarodnih arbitraža. Prema tome moramo vući jako obazrive i pametne poteze u ovoj krizi, koji moraju voditi računa konačnici oko jednog bitnog detalja oko kojeg svi ovi koji to tako lakonski zagovaraju ne razmišljaju. Postoji i nekakav aspekt našeg kredibiliteta koji se zove a. pouzdanost pravnog sustava, zaštita stranoga ulagača i poslovni okvir koji ovdje postoji. Znači, morate razumjeti da slati poruke koje će reći ok, vi ste danas vlasnik, dali ste nekakav novac, imate nekakva prava, klauzula rebus sic stantibus, što je bilo više ne vrijedi. Pa ne ide to baš tako. To ima onda svoje konsekvence. Dakle, mi moramo se ponašati kao pravna država, odgovoran vlasnik u ovoj situaciji, poduzimati korake koji su u okviru propisa. I još jedno pitanje, spominjali ste nekoliko puta različite nivoje ove priče. Što je sa situacijom unutar vaše stranke? Od gospodina Škugora preko gospodina Mikuljana, u konačnici gospođa Ratkić i tako dalje. To su sve ljudi vezani uz HDZ. Očekuje li neka radikalna mjera i vašu stranku unutar stranački? To smo već rekli. Dakle, nadležna tijela, ovdje kad je riječ o gospodinu Škugoru, to će poduzimati gradska organizacija grada Zagreba. Kad je riječ tamo o plinari Istočne Slavonije, dakle o Vinkovcima, poduzimat će, pretpostavljam, Vinkovačka organizacija, ja ne poznam gospođu. Prema tome, mi ćemo poduzimati apsolutno sve što treba. Dakle, tu ponavljam još jednom, ovdje je pravda slijepa, a osobito je slijepa da li je neko formalno član neke stranke. To što je neko član neke stranke ne znači da ima bilo kakav utjecaj u politiku te stranke, u poteze koje vučemo i u glavni smjer. Meni ovo djeluje više. Vrlo jasna zlouporaba položaja koju su imali neki ljudi na mjestima na kojima su se našli. Ali hoće li se unutar stranke propitivati odgovornost ljudi koji su utjecali prema onome što se spominje u javnosti na pozicije nekih od sada ovdje istraživanih? Spominje se veza gospodina Katičića sa Škugorom, pa, pitanje dobro, Ratkić i... Spominje se zaista svašta, ja tu zaista svašta čitam, ali dopustite mi da to kažem. Gospodin Katičić, koji je glavni tajnik stranke, bio vjenčani kum gospodinu Šurjaku.
sredinom 90-ih, nakon fakulteta. Ja gospodina Šurjaka, koji je predsjednik do jučer Hrvatske odvjetničke komore, poznam od prve godine fakulteta. Pa nije to neka tajna. Pa nije Zagreb, ne znam, Peking, pa da se ne znamo. Kako se ne bi znali. Ali to ne znači da bilo kakav kontakt, poznanstvo, prijateljstvo, kumstvo ima veze sa ovim što pojedina osoba u datom trenutku obavi. Pa šta mislite, da se neko konzultira s nama o tome što će raditi? Koju vrstu poveznice želite napraviti? To je politiziranje. Dakle, ja da sam sad, kao što oporba je, ovaj iz Kragujevca, na primjer, i njemu slični, dole negdje na podu, vodim kao drugu stranku, imam 13%. I ne znam gdje mi je supruga diplomirala i kako. I usudi se reći da smo mi banda. Pa to ne dolazi u obzir. Na čiji nivo da se ja spuštam? I to mi koji imamo nultu toleranciju za korupciju i gdje ide se do kraja preko svakome bez obzira ko bio. Razumijete? Dakle, mi to otklanjamo. A pogotovo se nećemo impresionirati oporbom. Hoćete li unutar stranke propitivati one koji su zagovarali neke od upletenih u ovu aferu? Je li unutar stranke zagovaran gospodin Škugor kao kandidat za HEP? Koga je zagovarao? Je li unutar stranke zagovaran Škugor kao kandidat za HEP? Pa to je krajnje nebitno. Ovaj čovjek je neko koji je na mjestu direktora za plin u INA-i. Koga je tamo stavio? Nemam pojma. Kako je on tamo došao? Iz ovog što čitam u novinama ispada je tamo on 20 godina. Pa nismo ga valjda mi stavili u INA-u. Razumijete? Onda je tako imao velike kvalitete i da je ne znam ko za njega lobirao, pa možda bi postao nešto, ali nije. Unutar stranke, dakle, nećete propitivati objektivnu zapovjednu odgovornost zbog ove afere? Koga? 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 Ma koji suradnika? Naklapanja u medijima? Ne vidite, znači, odgovornost unutar stranke, odnosno stranačkog kandidata. Koga? Pitam vas, koga? Da li je gospodin Katičić postavio Škugora u INA-u? Da li sam ga ja postavio? Nisam. Je li ga Filipović postavio? Nije. Je li ga Ćorić postavio? Nije. O čemu govorim? Razumijete? Riječ je o osobi koja radi tamo godinu. Pa nema vlada upliva na te razine odlučivanja, niti bi bilo normalno da imamo. Zato postoji odgovornost uprave. Dakle, mi predlažemo članove uprave. Oni moraju nadgledati da se tamo takve stvari ne događaju. Zapravo da očekujete, tražit ćete odgovornost uprave, cijele uprave INA-e. Ali što je, za sad nećete tražiti odgovornost nadzornog odbora. Uh-huh. Dakle, cijela vlada se lani od studenog već do veljače mučila kako osmisliti mjere. Naći 4,8 milijardi kuna za antiinflacijske mjere, najveći dio otišao u energetiku. I da se nitko nije upitao po kojoj cijeni se prodaje naš domaći plin. Mi smo se mediji pitali. Iz INA-e smo uvijek dobivali odgovor po tržišnim cijenama. Uh-huh. Takve odgovore smo dobivali od vaših ministara. Uh-huh. Što vam nikome od vas zazvonilo, pa zašto ti ljudi pitaju po kojoj cijeni se plin i nafta iz Hrvatske prodaju? Po kojoj cijeni se sad nafta prodaje proizvedena u Hrvatskoj? Je li netko u vladi pita? To ćete pitati Filipoviću. Dakle, to su stvari koje trebaju, pa ako hoćete i samo inicijativno, prema vladi, prema nadležnom ministru, koji ujedno je skupština tog društva, kada je riječ o onom dijelu suvlasništva koje imamo, komunicirati oni koji su tamo. I nadležni resor. Dakle, cijela javnost Hrvatska želi znati po kojoj cijeni se prodaju ugljikovodici proizvedeni u Hrvatskoj. I 6 mjeseci uh-huh. INA to odbija reći. I nikome u vladi ne zvoni da oni iz nekog razloga ne... Mislim, to ne bi smio biti nikakav poslovni podatak. Pa oni moraju transparentno reći sve što radi. I još uvijek nisu rekli. Pa onda ih pitajte, još pitat ćemo ih mi. Ako možda ne kažu nama, onda ćemo inzistirati da vi to... I dosadnji vlada to nije pitala. Siguran sam da kolege jesu. I nije im zazvonilo da je 19,5 premalo. Ajmo pustiti da ovdje zaista se rasvijetli do najsitnijeg detalja o čemu se radi. Dakle, podsjećam, koliko ja razumijem i prema ovome što imamo informacije, ovo su bile cijene plina prije krize. Dakle, ovih 19 cijelih nešto eura je bilo prije nego što je došlo do ruske agresije i invazije na Ukrajinu. Cijene plina su narasle nakon toga enormno. I tu je isto dio toga. I po staroj cijeni dvostruke količine plina idu u Slavoniju i nitko se ne pita zašto Slavonija odjedanput troši dvostruko više plina, nisu izgradili tvornicu sa 5000 radnih mjesta, sve manje stanovnika imaju. To sam i rekao. Znači, nije normalno da takvu stvar kompaniju... Premijeru. Ovo je zadaća uprave.
Ovo što vi govorite je zadaća ali uprave. Ali oni to očito ne rade. Oni to trebaju raditi. Zato poduzimamo korek. Jesu li svi u toj liniji od Škugora nadalje bilo im je ugodno jer cijene rastu, zarada stiže, građani plaćaju, pa se nećemo... To ćete njih pitati, ne mene, da li im je bilo dobro, ugodno. Dobro, jel vi osjećate osobno ikakvu odgovornost zato što sustav je funkcionirao ispod vas loše? Pa nisu oni ispod mene. Dakle, to je kompanija koja je na tržištu, koja kotira na burzi. U suvlasništvu, upravo o tome govorim, u suvlasništvu. U tome je cijela poanta, da je ova metodologija upravljanja takva da se ovo dogodilo, a bez da su ovi koji su bili iznad znali. U tome je cijeli problem. Pa da je gospodin Mikuljan mogao pitati po kojoj cijeni prodajemo plin i naftu? To pitajte njega. Što njega to ne zanima? To pitajte njega. Možemo li mi biti sigurni da se sad slični ugovori nisu... Sve će se sada provjeriti. Pa to je bila cijela poanta sastanka i sa upravom i sa nadzornim odborom da se ispita ima li još ovakvih situacija. Od kud znamo da nema? Nije vas zadovoljilo ovo priopćenje nadzornog odbora? Pročitao sam ga, vi ste vidjeli koji je stav vlade i parlamentarne većine nakon našeg sastanka. Koliko još milijardi za mjere? To ćete, zato što ne možemo koristiti to ćete vidjeti idući tjedan, dakle ja još jednom ponavljam. Naša je vlada, ako smo se u nečem dokazali, dokazali smo se u bavljanju kriznim situacijama, uvijek na korist građana, uvijek na korist gospodarstva, uvijek sa željom da se izbjegne socijalna fraktura, da se pomogne uvijek onima koji su socijalno ugroženi. I cijela politika našeg prvog paketa, ja ću to podsjetiti, koji je bio vrijedan 5 milijardi kuna, ne samo da je išla sa transferiranjem sredstava za one koji su socijalno ugroženi, dakle naši najsiromašniji građani, da je išla svim kućanstvima, da je išla mikro, malim, srednjim poduzetnicima, da je išla hrvatskim poljoprivrednicima, hrvatskim ribarima i da je išla hrvatskim umirovljenicima. Mi vodimo računa o svima njima. Takav će biti i paket. Možda su oni zarađivali, pa to sam rekao da sam zgrožen na početku. U ovakvoj krizi, u ovakvoj energetskoj krizi, imati takve profite i to nezakonito. Pa to je užas. Ali, pa što vi mislite? Oprostite, i danas i jučer slušam predsjednicu Europske komisije da je zgrožena profitima koji se ostvaruju na tom algoritmu za određivanje cijena struje. Vi ste svi nešto zgroženi, ali se ništa ne događa. Ti silni profiti i još pri tome i makinacije uz profite. Dakle, ovdje imamo eklatantan primjer zlorabljenja položaja. I organizirana grupa i ljudi za stvaranje velikoga profita, da. I zbog toga smo zgroženi s pravom. Ali smo isto tako zadovoljni da se to otkrilo i da će se sankcionirati. Dakle, ovdje je bit da se sankcionira. Što se tiče europske razine, ja sam u više navrata na sastancima Europskog vijeća rekao da moramo spriječiti špekulacije na tržištu energenata, gdje nije samo do ruske agresije na Ukrajinu, nego zbog toga što jedan dio globalnih aktera profitira ovoj situaciji. Dobro, jel mi možemo bar ovdje sad zaključiti da bar tu naftu u Mađarsku prodajemo po tržišnoj cijeni? To ćemo sve ispitati pa ćemo vam reći. Znači, postoji mogućnosti da ne? Niste sigurni da da? Pa ja ću vam reći da ćemo ispitati apsolutno sve. Zato smo zatražili reviziju poslovanja. Dakle, nakon ovoga, zašto bi ja kategorički odgovarao u vezi bilo čega? Pa oprostite, ali to nisu stvari koje su na dnevnom redu vlade svaki dan. To su stvari za koje oni koji odgovaraju za poslovanje te kompanije moraju odgovarati. Ako vidimo da dođe do ovakvih propusta, onda ćemo sankcionirati onoga koji odgovara. Nije li loše da vi kao premijer u državi u kojoj je to jedna od najvažnijih kompanija, bez obzira u čijem je vlasništvu, i još ste vlasnici 44,8% dionica, ne možete kategorički reći da nafta proizvedena u Hrvatskoj... Ministri nadležni za gospodarstvo i energetiku rade i ovih dana upravo na tome. Pa ćete vidjeti kad bude cijeli paket. Niste nam ništa, hoćete li nam otkriti šta o mjerama? Neću danas jer mislim da vam je jasno kojim smjerom idemo, a taj smjer je pozitivan i za građane i za ovaj javno... recimo to tako, neproduktivni sektor u smislu da nisu neka proizvodnja, a i za gospodarstvo. Sve tri grupacije će biti pokrivene. Rekli ste da ne poznajete Škugora, no objavljena je fotografija vaša s njim iz 2015. Ako možete to prokomentirati. Pa mogu. Mislim, takvih fotografija sa skupova stranačkih, sa, ne znam, sportskih utakmica imate koliko god hoćete. To je sve. Je li to nešto neobično? Je li to dokazuje neku bliskost? Pitam vas.
Pitam ja vas da zaključite. Još uvijek stojite li kroz toga Marko da ga ne Marko je odgovorio na to pitanje. Gospodin Vanđelić je rekao da je ministar Ćorić bio upozoren. Vidite li ikakvu odgovornost ministra Ćorića? U vezi čega je bio upozoren? Dobro, jeste vi čitali te, mailove o kojima se radi? Hvala. Kako je to vezimo s ovim? Nikako. To nema baš nikakve veze. Dobro, recite. Koji je jučer pokazao gospodin Vanđelić, u kojem on traži pojašnjenja za seriju smjena. U tom valu smjena je Škugor isplivao. On kaže da nije bilo dogovora, kaže da je na to upozoravao Ćorića, a da je nakon toga bio izložen pritisku Ćorića i Mikuljana. Pa onda vidjeli ste što je Ćorić rekao. Kome da vjerujemo tu? Drugim riječima, vi vjerujete Ćoriću? Sigurno neću vjerovati Vanđeliću. Čovjek je imao 6 godina 30.000 kuna kao predsjednik nadzornog odbora INE, zahvaljujući našoj odluci, pristao biti kandidat za gradonačelnika i pobjegao 1. veljače da neće biti kandidat za gradonačelnika i sada ex post govori da se s nečim nije slagao, a bio suglasan sa svim odlukama nadzornog odbora INE. Bez da, kako da mu vjerujemo onda? Bez da sad prejudiciramo, jeste li pitali Ćorića je li točno da se on zalagao za imenovanje Škugora osobno, čak i da se pozivao na vas. Jeste li to osobno iskomunicirali s Ćorićem? Naravno da sam ga pitao, jer sam pitao uopće o čemu se radi. Što vam je rekao Ćorić? Naravno da nije, pa rekao istinu. Pa naravno da sa mnom nikada o tome nije razgovara. Razumijete? Znači, vi imate ne znam koliki broj ljudi koji se pozivaju nešto na mene. Niti me znaju, niti su me vidjeli, niti su me nešto pitali, ali ja to jednostavno ne mogu kontrolirati. To je tako bilo i prije. Kažu, rekao je predsjednik, pa sad ti provjeri. Eto, razumijete, mislim banalno je, smijete se, ali to je tako. Ja to ne mogu, niti to mogu znati. Nadzorni odbor traži sve, napravit ćemo i unutarnju i vanjsku reviziju. Pa to je ministar vrlo jasno i kategorički kazao. Samo to ne može trajati minutu, niti ne može trajati 5 minuta, niti 10, niti jedan dan, trajat će neko vrijeme. S obzirom na sve izrečeno, možete li nam sad eksplicite reći hoće li nadzorni odbor na prijedlog vlade zapravo tražiti smjenu uprave INE? Pa rekao sam vam sve. Ne mogu biti jasniji od ovoga što sam rekao. Ako vas preduhitre i daju ostavke? To je nešto drugo. Pa mislim da su stvari jasne. Ako ovo danas nije bilo jasno, onda ja ne znam kojim ja to jezikom moram govoriti. Opet slovenskim, kao jednom vašem kolegi tamo na Bledu. Ne. Mi smo ti koji donosimo odluke. Ponavljam, slušajte me dobro. Dakle, odluke o ovoj temi donosi vlada. Ne na prijedlog nekog iz kompanije, ne na prijedlog nekog iz nadzornog odbora, ne na inicijativu nekog iz parlamentarne većine, nego mi. Konkretno ja kao predsjednik vlade, jer ovo nedopustivo. I nije normalno da mi toliko štete trpimo zbog grešaka i marifetluka ljudi koji ovo nisu smjeli napraviti ili onih koji nisu vidjeli da se ovo događa. Nećemo mi odgovarati za onoga koji treba ovo ili vidjeti ili za nekoga koji je to napravio, a nije smio. O tome se radi. Možda je potpuno off topic, ali evo, iz Srbije kažu da su zapravo već odredili datum suđenja pilotima, pa ako možete kratko komentar na to, hvala. Pa dobro, to danas nije bila tema sastanka, ali tu se moja pozicija ne mijenja. Dakle, Hrvatska neće prihvatiti proširenu nadležnost srbijanskih tijela gonjenja, niti sudova, za procesiranje navodnih kaznenih djela počinjenih od strane hrvatskih državljana, bilo na našem teritoriju, bilo na teritoriju BH. Piloti su bili sa ministrom Medvedom, odnosno potpredsjednikom vlade, prošli tjedan. On im je sve to skupa rastumačio, što se toga tiče. Mi se umiješati u taj proces nećemo. Spomenuli? Ne, i dalje ništa. Spomenuli ste sad ponovno pitanje vlade koja je tu na vrhu ili na kraju priče. Osjećate li vi osobnu odgovornost zbog toga, ako ni zbog čeg drugog, što ste predložili Barbaru Dorić, Dalića i Markotića upravo? Pa ne, pa nismo ih predložili zato da neko krade. Ali u situaciji kad se ovako nešto dogodi, onda moramo vidjeti da li su oni koji su u upravi imenovani od strane vlade reagirali. Osjećate li se, ako ne odgovorno, osjećate li se prevareno, vi osobno? Osjećam se bijesan. Ja sam toliko, da ne kažem čega, pojao ovih 6 godina mahom tuđih, da mi je toga dovdje.
ako hoćete da do kraja budemo iskreni. Kolega, ako je to sve, zahvalite. Molim? Zato što sam, naučio da se ovakve stvari kroz ovo iskustvo koje vam događaju, a da smo mi tu da čistimo, da rješavamo i da brinemo o napretku Hrvatske. Evo, odgovorio premijer. A što? Oprostite. Oprostite, samo sekundu. Borba protiv korupcije je prioritet ove vlade. Da li ima nekog slučaja koji nije do kraja istražen i procesiran? Bez obzira ko je bio. Što to znači? Da živimo u demokraciji, živimo u vremenu kada znamo koje tijelo je za što nadležno, živimo u trenucima neovisnosti pravosuđa, tajnosti rada tijela gonjenja i stvari se događaju. Ali ti ljudi koje vi stavljate na to odgovorne pozicije, unatoč toj vašoj poruci, unatoč tim silnim procesima i dalje... Ovdje nema nikoga koga smo mi stavili na neku poziciju. U ovom konkretnom slučaju, od ovih koji su uključeni u ovaj kazneni postupak, nema baš nikoga. To su ljudi koji su tamo bili i napravili nešto što su napravili. Kakvog smisla uopće ima ta zajednička europska politika ako se oni hvale, evo mi smo dobili više nego inače? Pa to je stvar koju smo raspravili nekoliko puta na Europskom vijeću. Ja smatram da je to jako loše, da to razbija europsko jedinstvo i da ta vrsta posebnih privilegiranih odnosa gdje oni dobivaju jeftiniji plin od drugih i na taj način se populistički dodvoravaju pretpostavljam svojim biračima u odnosu na sklapanje dilova sa nekim koji je u stanju razoriti tolike ukrajinske gradove, okupirati teritorij, pobiti toliko ljudi, ugroziti svjetsku stabilnost, izazvati najveću energetsku krizu, prehrambenu krizu, ekonomsku, financijsku krizu, to nije naša politika. To je onda odabir i odgovornost Mađarske, a ne Hrvatske. Da budem sasvim jasan. Jeste li počeli konzultacije o novim članovima uprave INA? Iz redova hrvatskih predstavnika. Sjajni ste. Ima li još nešto? Ima li još nešto? Itekako eksplicitan. Može li se ovo konačno razriješiti u tjedan dana, a ne da traje mjesecima? I šta onda? Onda da riješimo jedan problem toliko brzo da odmah vi idete na novi. Pa da ste riješili tu nabavu davno prije, sad ga ne bi... Kažu nam neki da prebrzo rješavamo probleme. Pa ovi koji smjeste pola milijarde ocu na račun, njima je sve prebrzo. Ali ponavljam, za hrvatsku javnost je izrazito važno. Uopće nije smiješno, mi se dugo znamo pa se tu ne smijemo, ali ova stvar je grozomorna. U ovakvim okolnostima, ovakav profit, na ovako nezakonit način, na štetu kompanije, na štetu države. To ne samo da je kazneno djelo, nego je visoko nemoralno. To je bit ovoga. Zato sam vam rekao, da smo s ovim zgroženi, da to osuđujemo i da mi je, unatoč tome što je loše što se to dogodilo, drago da se to otkrilo i da su institucije države, a država su i Ministarstvo financija, i USKOK, i DORH, i policija djelovali kako treba i razotkrili ovo i da je novac sačuvan. Dakle, vrlo bitna poruka građanima, novac nije negdje da ga ne možemo naći, nego točno znamo gdje je. I to smo znali već nekoliko mjeseci. Hvala vam lijepa. Vidimo se. Viđenja.